kojem služi sluge, tuđe priletine, mešetari moje, tvoje domovine. 5. travnja 2004. dakle prije gotovo 7 godina recitiralo se i pjevalo, ali malo govorilo, jer su rijetki od putnika za kak htjeli pričati i ne znajući koliko će vremena čekati do prvostupanjske presude. Ja očekujem potporu svih ljudi koji će i dokumentacijom i svojim stajalištima i svojim svjedočenjima pomoći da se utvrdi konačna istina koja će nam svima zajedno omogućiti da i mi i naša djeca ne nosimo teret kolektivne krivnje. Ne idemo mi gore dokazivati svoju nevinost, nego ćete vi i oni gore i svi morat dokazati moju krivnju i krivnju svih vas. To nije optužnica na naša imena, na nas šest. Mi smo samo brojevi. To je optužnica u prvom redu Republici Hrvatskoj, hrvatskom narodu, Hrvatima u Bosni i Hercegovini. I onda je sve ušlo u mučnu hašku kolotečinu. Puno odgoda, odvjetničkih svađa, ali i otvorenih neslaganja među sucima učinilo je ovaj proces najdugotrajnijim u povijesti Haškoga suda. Ja osobno mislim da će sigurno to neslaganje između članova vijeća imati nekakvog utjecaja na presudu, samo o tome je zapravo teško to kvantificirati. Jer optužbe su ozbiljne, teza je ista kao i u slučaju Gotovina i ostali, udruženi zločinački pothvat s time da ovdje ima i međunarodni karakter. Cilj prema tužiteljstvu, protjerati Bošnjake i pripojiti teritoriji Hrvatskoj, sudionici, uz optužene pokojni Tuđman, Šušak, Bobetko i Mate Boban. Ono što mene vrlo brine u ovome našem predmetu je teza tužiteljstva koja o okupaciji dijela Bosne i Hercegovine od strane Hrvatske i Hrvatske vojske, i nadam se da ćemo u ovome dijelu uspjeti pobiti takve navode tužitelja. Ja sam duboko uvjeren da smo mi osnovne teze koje su konstrukcija koje je vrlo teško prihvatiti, da smo osnovne teze uspjeli dovesti u pitanje. Završne će riječi nakon gotovo 400 svjedoka u 6 godina i 50.000 stranica zapisnika dati odgovori na pitanje jesu li tužitelji za bosanske Hrvate doista tražili ukupno 240 godina zatvora. Informacije koje jesu kolale u javnosti nisu u potpunosti točne, to vam mogu reći, a vrlo ćete evo uskoro moći slušati tužitelja, njegovu završnu riječ, i on će tu završnu riječ završiti sa zahtjevom za odgovarajućim brojem godina kazne zatvora. Obrana će tražiti oslobađanje svojih klijenata, no čak i do prvostupanjske presude treba će im još sigurno godinu dana haške agonije.